svi su u vrlo dobroj formi, svi igraju za tim koji ostvaruje rezultate kakve u hrvatskoj političkoj povijesti još niko nikad, ne da nije ostvario, nije im se približio i neće, a pogotovo neće na ovim sljedećim izborima. Mi imamo tim, imamo igrače za koje ne morate kao na nekim drugim listama googlati da vidite tko su ti ljudi, da li postoje u društvenom, javnom i bilo kakvom drugom životu u Hrvatskoj. Sve su to ostvareni pojedinci u svojim profesijama koji su odlučili u određenom trenutku svoje karijere dati sebe za boljitak Hrvatske, za boljitak svih građana Hrvatske. I zbog toga ovaj tim ne samo da pobjeđuje u Hrvatskoj, da ima međunarodno takmičenje, pobjedili bi mi tamo. Tako da...